ako smo vjernici i hrišćani, zašto Bog pušta da mi umremo? Zašto nas ne pušta da živimo i dalje u ovom svijetu? Stigla mi jedna poruka na Instagramu i sad ću da vam pročitam. Kaže ovako: moja sestra se uvijek trudila u slavu Božiju. Svima je bila primjer hrišćanske dobrodelitelji, no odjednom je teško borila i poslije velikih muka umrla. Zar nije ona zaslužila bolji život? Mi smo svi veoma potišteni i ne nalazimo sebe utjehe od potištenosti. Tuga ti je skroz okej, ali biti toliko potišten baš i nije u redu. Ja ne smatram da ljudi kada umru da je to kraj. Ja smatram da su oni i dalje živi, samo se nekako presjeli na taj drugi svijet. Njihove duše i dalje žive. I to treba tako da se prihvati, da je ona živa, ali samo u nekom drugom svijetu i nekom drugom obliku.